Dobar dan svima. Današnja tema je nekorištenje fondova Europske unije, odnosno njihova neprovedba. Kao što ste mogli čuti, prošli tjedan se javnost uspjela uvjeriti u to kako je grad Zagreb zapravo morao vratiti 1,1 milijon eura za translacijski centar dječje bolnice Srebrnjak, jer nije poslao dokumentaciju za faziranje, iako je Tomašević to obećavao i 2022. i 2023. rezultat je na kraju bio nula. Podsjetit ću da je ukupna šteta koja je nastala u dječjoj bolnici Srebrnjak 56,5 miliona eura. Dakle, tolika je vrijednost tog projekta i to je ono što su uspjeli zeznuti. Naravno, podsjetit ću i na to da su u početku mandata upravo u upravno vijeće te dječje bolnice Srebrnjak Tomašević i ekipa iz Možemo imenovali svoje stranačke kolege i financijere svoje kampanje, s time i na taj način je ova priča još sumnjivija. Taj projekt izgubljenih 56,5 miliona eura za dječju bolnicu Srebrnjak se pridružio gubitku od 18 miliona eura izgubljenih europskih sredstava za bazen u Španskom, te 323 miliona eura izgubljenih europskih sredstava za obnovu vodovodnih cijevi koji pucaju svaki dan, i time je ukupan gubitak iz europskih fondova ove godine na razini 400 miliona eura, odnosno čak 3 milijarde kuna. Dakle, Tomašević i njegova ekipa uspjeli su izgubiti čak 3 milijarde kuna iz europskih fondova, a hvale se i hvalili su se da će upravo zahvaljujući europskim fondovima Zagreb doživjeti investicijski procvat. Ako pogledate podatke sa zadnje skupštine za 2024. i realizaciju plana za prvih 6 mjeseci, onda možete vidjeti da je ukupna količina sredstava uprihođenih iz europskih fondova svega 23 miliona eura. To znači da su oni izgubili 400 miliona eura ove godine, a uprihodili 23 miliona eura. Dakle, izgubili su 20 puta više europskog novca nego što su uprihodili. I su se morali, i ta ekipa je to najvjerojatnije napravila, krivotvoriti zapisnici kako bi se jednostavno opravdalo trošenje tih sredstava. I ako se to dokaže u uredu europskog tužitelja, a prema mojim informacijama ti zapisnici o krivotvorenju aneksa ugovora su već na putu prema europskom tužitelju, grad Zagreb će morati platiti penale, morat će se vratiti određena sredstva, a u slučaju kaznenog djela, ukoliko se utvrdi, a riječ je o krivotvorenju službenih dokumenata, grad Zagreb će morati vratiti kompletnu količinu novca koji je uzeo iz europskih fondova za izvođenje tih radova. Time se još jednom ne samo dokazuje nesposobnost Tomaševića, Grumfa i njegove ekipe iz grupe TNT Možemo, nego dokazuje se zapravo jedno nezakonito postupanje koje za posljedicu ima gubitak europskog novca praktički na svim razinama. Podsjetit ću da je iz istog sektora iz kojeg je vođena i ova priča za obnovu ekonomske škole, vođena i obnova vrtića, odnosno obnova prostora mjesne samouprave koji su prenamjenjivani u vrtiće, poput onog u dječjem vrtiću Gajnice, a to je napravljeno za čak 4000 eura po kvadratu, u zgradi iz 2018. 250 kvadrata prostora vrtića. Dakle, osim što smo nekada imali zlatne WC, sad imamo i zlatne prostorije mjesne samouprave, imamo i zlatne vrtiće, jer kako je moguće da se jedan prostor, primjerice u Gajnicama, izgrade iz 2018. obnavlja po cijeni od čak 4000 eura po kvadratu. Očito traje ljubav između ekipe iz Možemo i pomoćnika pročelnika iz tog sektora gradskog, koji je inače član HDZ-a.